može reći. Vezano uz optužnicu iz Srbije, kako vi gledate na to i kako treba reagirati Hrvatska? Pa već sam rekao, hvala vam na pitanju. Zapravo ponovit ću, naravno da smo zgroženi, da osuđujemo takvo ponašanje i već dugo vremena ponavljamo da je pristup Republici Srbiji otvaranje poglavlja 23 bio uvjetovan Europskoj uniji, bio uvjetovan odustankom od onog famoznog zakona o univerzalnoj jurisdikciji. Međutim, to se nije ispoštivalo. To povjerenstvo, imali smo priliku slušati, koje treba pratiti međuresorno povjerenstvo Hrvatske o tome kako Srbija ispunjava uvjete, osobito u tom dijelu, ne funkcionira, ne sastaje se, i Republika Srbija, predsjednik Vučić i ministar Vulin, očito prema vlastitom političkom nahođenju, radi vlasti unutarnju političkih ciljeva, diže tenzije između Srbije i Republike Hrvatske, na taj način potpuno neutemeljeno i bez ikakvog pravnog, međunarodno pravnog razloga uznemirava hrvatske pilote, hrvatske časnike, hrvatske branitelje, protivno velim mirovnom sporazumu koji je potpisan 96. sa SR Jugoslavijom, umjesto da se bave pitanjima kako reparirati štetu Republici Hrvatskoj, kako doći do podataka gdje su zakopani i nestali, zvjerski pogubljeni hrvatski branitelji i civili tijekom Domovinskog rata, a za koje Republika Srbija pouzdano znade sve podatke, kako da vrati arhive Hrvatskoj, kako da ispuni sve one uvjete koje treba, oni se time ne bave, nego zatežu konopac. I u svakom slučaju i mi, hrvatski suverenisti, smo predložili pozivanje njihovog veleposlanika u Hrvatskoj na razgovor, upućivanje note, odnosno blokirati pristup dalje Srbiji Europskoj uniji, kako je sam predsjednik Milanović rekao, i jer naprosto oni ne procesuiraju ratne zločince na koji su počinili ratne zločine zvjerske na štetu Hrvata na području Hrvatske, a od nas traže da navodne ratne zločine koji prema svemu sudeći niti su se dogodili na trećoj državi, na području treće države, procesuiramo, sve to u funkciji političkog pritiska na Hrvate.